Čuli smo Božju riječ, puno toga je izrečeno o nevoljama, o zavođenjima, o lažima, o potresima, o gladi, o raznim pošastima, strahotama, znakovima s neba, ratovima, pobunama i progonima i krvi. I sve ove nabrajanje ovih pustih nesreća i zala koje nam malo prije Božja riječ izrekla, govore nam jedno, da mi moramo prihvatiti da je naš život trpljenje i da se to više ne može promijeniti. Da postoji put u nebo, ali on vodi preko trnja. To je jedna činjenica koja se ne može promijeniti. Gotovo je. Kad su prvi ljudi otvorili povijest zlu, nahrupilo je zlo, đavao, patnja i tako dalje. To ljudi jako teško prihvaćaju, da ne živimo na plažama, nego živimo na ratištima. Dakle, mi moramo prihvatiti činjenicu da bi se postigao vječni život. Mi moramo trpjeti. Naša narav bježi od svakog trpljenja, ali nam Bog kaže da je to nemoguće izbjeći i da to trebamo prihvatiti. I da je naša osuda u tome, osuđeni smo na trpljenje, kao i sva djeca Adamova u ovoj suznoj dolini. Moramo prihvatiti da smo život započeli u suzama, da ga provodimo sa uzdisajima i da ćemo ostaviti ovaj život u smrtnom znoju. To je činjenica i to nam govori Božja riječ danas. Što nam jamči da ćemo proći kroz sve ovo i doći u nebo? Jamči nam samo jedno. Jamči vama i svima nama. Bog u našem srcu. To je jedina jakost. Jedino to. Sve ostalo su priče. Sve ostalo su zavođenja. Dakle, možemo skriziti ili u lažno junačenje ili u kukavičluk. Znači, jedno je kukavičluk, strah, bojažljivost, uzmicanje, ulazak u mišju rupu, a drugo je lažno junaštvo. Druga je mogućnost karikatura od jakosti, lažno junačenje. Slavičnost, avanturizam, agresivnost, rekordomanija, klikovi, ne znam što, gdje se onda nekakve isprazne stvari, lude stvari, junačenje i tako dalje promiče. Samo Bog u našem srcu jamči da čovjek sve ovo može proći slavno. Bog u vašem srcu, njegovo kraljevstvo ustanovljeno u našem duhu. Samo tada ćemo mi biti dobro pečene cigle koje Bog može ugraditi u vječni Jeruzalem, u vječni hram. Ako Bog nije u čovjeku, onda su to slabo pečene cigle ili ako ćemo drva, crvotočina, drvo, napukli i prašnjavi kamen koji dobar graditelj odbacuje. Brižan graditelj odbacuje. Ne može ugraditi se u Božji hram. Dakle, koji je puca, koji je slabo. Ali samo duh u kojem je sveti duh, u kojem je Božji duh, može ovo proći kako treba. Samo to, nema drugoga načina. Dakle, moramo se paziti onoga što se isto nudi u naše vrijeme, formule, a ne prava vjera. Obrasci, a nema Božjeg duha. Dakle, to je licemjerstvo. Ako je u ljudskoj nutrini zlo, tada ne pomažu pobožne formule. Samo ako je u čovjeku Bog, ako je u našem duhu Božji duh, Bog u vašem srcu. Čuli smo, govorit će nauke na izgled utješne i dobre, da bi zaveli najbolje. Čuli smo malo prije. Zavođenje. Kada s nama ne bi bio Božji duh da nas prosvjetli u istini i sotonskom porijeklu takvih nauka i takvih čudesa, sigurno bismo bili zavedeni. Šta će spriječiti da mi budemo zavedeni i da mi ne zagrizemo na krive stvari i na krive nauke i na kriva čudesa i na ne znam kakve zablude? Samo ako je Bog u tebi. Ako živiš i njeguješ takav život ako je Bog u tebi.
Ne boj se da ćeš pasti ako budeš stajao u Bogu. I sva moć neprijatelja neće nam naškoditi. Ali da biste postigli ovo, morate imati Boga u sebi. Veseliti se morate ne što vladate nad moćima zla, nego zbog toga što je Bog u vama i što su nam onda imena zapisana u nebesima. Dakle, morate imati Boga u sebi da biste mogli podnijeti taj čas. Čovjek koji ne bude u duhu ne može to proći, ne može to izdržati. Vidjeli smo što nam je činiti, moliti, živjeti u Božjoj prisutnosti, odricati se od čari svijeta, od draži svijeta, da bismo Boga sačuvali u sebi. Odricati se, prihvaćati sve iz Božje ruke, tako ćemo samo steći kondiciju da možemo ovo proći i primiti krepost jakosti. Sve prihvaćati. Čuli smo, ljudska volja donijeće ti samo krhkost, gunđanje, mrmljanje. Dakle, to je uvijek znak protivljenja naše volje protiv Božje volje, protiv Božjeg dopuštenja. Dakle, bdijte i molite, odričite se čari i draži svijeta, prihvaćajte sve iz Božje ruke i što je posebno nenadomjestivo, budimo ponizni. Bog silazi samo u ponizno srce. Poniznost je istina u nama. Tako ćemo primati i prihvaćati krepost jakosti. Sve druge umovanje, ljudske i tako dalje je zabluđivanje. Pa evo neka nam Gospodin da to prihvatimo i primimo. Amen.